U Mravincima je u srijedu 9. prosinca polaganjem temeljnog kamena i blagoslovom gradilišta započela gradnja novoga doma, samostana za starije i bolesne svećenike Splitsko-makarske nadbiskupije. Blagoslov je predvodio Splitsko-makarski nadbiskup i metropolit monsinjor Marin Barišić. Ovo je doista jedan povijesni dan za našu Splitsko-makarsku nadbiskupiju, za 220 svećenika, onih svećenika koji se sada nalaze momentalno u svećeničkom domu, jednom skučenom prostoru koji nije adekvatan, ali i za sve nas, jer svećenike koji smo još aktivni za buduće svećenike, jer mi nemamo svog doma, svoje kuće, napustili smo svoju obitelj, svoj dom, žrtvujući se za braću i sestre, služeći 50 godina, ako je sve normalno, do 75. godine, kada idemo u mirovinu, i normalno da je potrebno naći neki adekvatni prostor gdje ćemo završiti svoj životni vijek. Ma, svećenik kad ode u mirovinu, nije u mirovini, za nas svećenike nema mirovine, jer onda smo aktivni sa molitvom, pratimo svoju braću i sestre, crkvu, živimo sa svojim narodom, svojim vremenom, tako da smo aktivni do kraja. A s druge strane, s ovim novim domom gdje ćemo imati svoju sobu, gledamo prema onom konačnom domu u kući Oca Nebeskoga, gdje nadamo se, evo, da će nas Gospodin prepoznati kao svoje nevrijedne sluge, ali ipak korisne za ovaj naš svijet, za ovo društvo, jer nije mala stvar biti humanist, biti svjedok spasenja, biti svjedok nade. Događaju su nazočili Splitsko-makarski nadbiskup koadjutor monsinjor Dražen Kutleša, generalni vikar Splitsko-makarske nadbiskupije monsinjor Miroslav Vidović, pastoralni vikar Splitsko-makarske nadbiskupije monsinjor Nediljko Ante Ančić, upravitelj svećeničkog doma don Tomislav Bašić, župnik Mravinaca don Mirko Bitunjac, župan Splitsko-dalmatinske županije gospodin Blaženko Boban, gradonačelnik Solina gospodin Dalibor Ninčević, arhitekt doma gospodin Josip Matijević, glavni nadzorni inženjer gospodin Dalibor Kasalo, desetak svećenika te predstavnici županijskih i gradskih vlasti. Trenutno brojimo u našem domu sadašnjem 30 štićenika i to su popunjene kapaciteti naše. A imamo još nekolicinu svećenika koji su vani kod svojih braće, sestara i ostalih drugih stvari, tako da smatram da je ovo kapitalan projekt za našu nadbiskupiju i tekako potreban i adekvatan. Adekvatan smisla je za svećenike koji su u godinama i koji imaju određene potrebe koje trebamo zadovoljiti. Poznavajući da situaciju da do sada svećenici koji su otišli u kanonsku mirovinu zaista imali neadekvatan smještaj, ova lokacija je uistinu bogom dana za takve aktivnosti, odnosno dom u smiraju ljudi koji su svojom profesijom odredili se odreći svoje obitelji i stvarati širu obitelj unutar svoje vjerske zajednice, svojih župa. Red je da uistinu ovakav dom koji ovdje će se izgraditi bude njima za ugodan smještaj, ali i svima drugima kojima će iz ovog doma oni pomagati i u kanonskom umirovljenju po drugim župama, neka bude na blagoslov. Kao što je otac nadbiskup rekao, doista u ovo adventsko vrijeme, predbožićno vrijeme, ni nadbiskupija, svećenici nadbiskupija i grad Solin nije mogao dobiti ljepši, bolji, primjereniji poklon, doista na jednom predivnom mjestu. Ovo ovdje područje, ovaj ovdje teren je bio gradski teren kojeg smo zamijenili sa nadbiskupijom i na taj način i tim zemljištem i prostorno-planskom dokumentacijom omogućili da se ovaj jedan iznimno važan objekt za svećenike, poglavito umirovljenike, svećenike s područja nadbiskupije može graditi u Mravincima, odnosno u gradu Solinu. Evo, vjerujem da će ovo doista biti mjesto gdje će svećenici nakon zasluženog odrađenog svećeničkog staža moći s jedne strane provoditi te umirovljeničke dane, a naravno biti i na dispoziciji župama gdje budu potrebni. Obraćajući se nazočnima, generalni vikar monsinjor Miroslav Vidović je između ostalog rekao: desetljećima Splitsko-makarska nadbiskupija ima u planu osigurati dostojan smještaj starijim i bolesnim svećenicima koji su potrebni posebne brige i pažnje.
dugo su se vodile rasprave i tražila rješenja. Saslušavši mišljenja prezbiterskog vijeća, zbora savjetnika, zbora dekana, kao i drugih svećenika, ali i civilnih stručnjaka u pitanjima prava, urbanizma i gradnje, splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić je donio povijesnu odluku da se započne gradnja svećeničkog doma ovdje u Mravincima. Govoreći o novom objektu, monsignor Vidović je naglasio da cijelim područjem dominira zelena površina te da brza povezanost sa Splitom i Solinom čine ovu lokaciju izvrsnom. Kompleks se gradi prema projektu gospodina Josipa Matijevića. Građevinska dozvola izdana je od Splitsko-dalmatinske županije, upravnog odjela za graditeljstvo i prostorno uređenje, ispostave Solin. Glavni izvođač je poduzeće Svod, a nadzor Polyline. Po meni je lokacija jako dobra, iz jednostavnog razloga ima velika parcela. Osim velike parcele, ovo je područje koje ipak nije pregusto naseljeno, blizu je Splita, komunikacija je jako dobra, prometno povezano, po meni idealno. Uz kamen temeljac položena je povelja u izgradnji doma. Otac i Sin i Duh Sveti. Amen.